ono, dođi Zlatko, spasi što se spasiti da. Kakav je to bio osjećaj tada? Pa, tada je reprezentacija bila u lošoj situaciji, izgubila je podršku svih, podršku javnosti, podršku medija, podršku navijača i nimalo ugodno. I mene je dopala ta situacija. Međutim, moram biti iskren da ja nijednog trenutka nisam razmišljao o tome da neću uspjeti, jer sam čekao svoju šansu u životu. Mi svi čekamo šansu u životu i treba biti spreman ju iskoristiti. Jer da sam ja tu utakmicu izgubio, moja karijera je gotova. Kao izbornika, kao trenera i ja se vraćam i padam u zaborav, gubim se. Ali ja nisam tako razmišljao da ću ja tu utakmicu izgubiti, nego sam vjerovao da ćemo pobijediti, da sam dobio šansu koju sam čekao cijeli život i tu sam šansu, hvala Bogu, iskoristio, a dalje je bilo sve povijesno. Intera Juventusa dolazi netko koji je no name, ko nema neko veliko trenersko ime, ko nema neku veliku igračku karijeru. Naime, 8 godina u Hrvatskoj, nadavno veliki upitnik i bilo mi je strah kako će me primiti i kako ću ja doći do njih. To je bio moj najveći strah i jedna moja nekakva dilema, strah je bio u tom smjeru. Ja sam bio svjestan da ja svoj autoritet ne mogu graditi na neki krivi način, nego na znanje i da im dam podršku i vjeru da oni mogu to biti, da mogu to napraviti i da ja imam ipak autoritete koji mogu njih učiniti još boljima. To su prošla vremena kada su ljudi koji su vodili timove, koji su vodili ekipe, koji su vodili kolektive na takav način djelovali. I prije ta riječ lider, odmah je bio neko strahopoštovanje, odmah je bio neki strah, odmah je bila nekakva reakcija od tog čovjeka. On nastupa kao neko ko je strog, ko kažnjava, ko naređuje i ja s toga bio svjesno točno prolazi. Ovo su ljudi koji su napravili velike karijere i njemu moraš ići na drugi način i oni su od mene dobili autoritet, autoritet znanja. Oni su da ja znam, da mogu im pomoći. Ja sam pristupio s njima sa velikim poštovanjem, dao sam im podršku, dao sam im poštovanje, dao sam im respekt kojeg su oni željeli, koji su oni htjeli, koji su oni trebali. I ja sam bio njima primjer kako se ponašati, kako raditi, kako djelovati i nisam uopće ni tog trenutka postavio sebe kao nekoga šefa. Dakle, ja nisam u mojoj izbornoj karijeri nikome ništa naredio. To nije način da se naređuje, nego sam uvijek zamolio da se nešto napravi. Nikad nisam donio niti jednu odluku sam i onako kako sam ja mislio ishitreno. Uvijek sam porazgovarao, uvijek sam popričao, uvijek sam savjetovao i donio sam odluku na kraju kad sam dobro pomislio. I ti ljudi su shvatili mene kao čovjeka koji će učiniti boljima. I mi smo na taj način složenu priču, povjerenje veliko među nama i to je onda tako djelovalo. Dakle, autoritet je bio znanje, autoritet je bilo moje ponašanje, moj primjer, moj uzor njima i ono da oni mogu biti ono zaista što jesu kvalitetni i dobri, ali jedna velika pravednost s moje strane, jer ako ti u ekipu, u svoj tim uzmeš ljude koji nisu kvalitetni, koji nisu nivo tih velikih, onda nisi dobro napravio, nisi pravedan i on to osjeti.